Aktualna društvena situacija često pred nas stavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isusi Marija, srdačan pozdrav i sretan vam Božić, poštovani slušatelji emisije Kome da idemo. Prve nedjelje nakon Božića slavimo blagdan Svete obitelji Isusa, Marije i Josipa. Sam Sin Božji, kao čovjek, htio je biti članom ljudske obitelji, u isto vrijeme jedinstvene, a također i posve obične. Jedinstvena po svom plodu, Isusu, koji je na čudesan način, darom stvaralačkog duha, niknuo iz Marije koja, po Božjem planu, bijaše zakonita žena Josipova. Obična pak, jer se pokorava vjerskoj tradiciji, najsiromašnija među siromašnima, podložna svim zakonima i nedaćama života. Može li nam ona kao takva biti uzor, primjer, kako ju nasljedovati? Što ona poručuje današnjim obiteljima? Na ta pitanja odgovara nam danas fra Mario Crvenka nakon glazbenog broja. S vama su još Anita Trešćec, glavna i odgovorna urednica, Siniša Conar, tehnički urednik i ja sam Iva Kuzmić. Rodio se Bog i čovjek, pjeva nam klapa Sveti Juraj. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. Roditelji su Isusovi svake godine o blagdanu Pashe išli u Jeruzalem. Kad mu bijaše 12 godina, uziđoše po običaju blagdanskom.
Kad su minuli ti dani, vraćahu se oni, a dječak Isus ostao u Jeruzalemu, a da nisu znali njegovi roditelji. Uvjereni da je među suputnicima, odoše dan hoda, a onda ga stanu tražiti među rodbinom i znancima. I kad ga ne nađu, vrate se u Jeruzalem tražeći ga. Nakon tri dana nađoše ga u hramu gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušahu bijahu zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Kad ga ugledaše, zapanješe se, a majka mu njegova reče. Sinko, zašto si nam to učinio? Gle, otac tvoj i ja žalosni smo te tražili. A on im reče. Zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u onome što je oca mojega? Oni ne razumješe riječi koju im reče. I siđe s njima, dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. A majka je njegova brižno čuvala sve ove uspomene u svom srcu. A Isus napredovaše u mudrosti, dobi i milosti kod Boga i ljudi. Kome da idemo? Još jednom srdačan pozdrav svima u ovom radosnom, božićnom izdanju emisije Kome da idemo. I ovog puta aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. Slavimo blagdan svete obitelji Isusa, Marije i Josipa i progovaramo o svetoj obitelji kao uzoru našim obiteljima danas. Fra Mario Crvenka nam se pridružio. Odmah pitanje, može li sveta obitelj biti model današnjim obiteljima? Pa evo danas slavimo blagdan svete obitelji, pa će neki od vas misliti, eto opet govora o referendumu i tako dalje. Ne, ja želim staviti naglasak na nešto drugo, na važnost obitelji. Jer ako promislimo što se prije nekoliko desetljeća obitelji propovijedalo, danas to više nije moguće jer su se mnoge vrednote promijenile i poremetile. Stoga je opravdano pitanje, može li sveta obitelj biti model današnjim obiteljima? Pa pokušat ću nekako odgovoriti na to pitanje, jer svi smo mi rođeni i odrasli manje više u obitelji. Za jedne je obitelj najveća svetina na zemlji, na njoj počiva cijelo čovjekoljublje i sreća pojedinca. A za druge je ona nešto što je već prevladano, nadiđeno, što je izišlo iz mode, nešto danas više nije in. A takvi obično zagovaraju neku otvoreniju zajednicu. Nažalost, ovo zadnje mišljenje postaje sve brojnije i zastupanije. Jer, kako vidimo, i mnoge obitelji su se razbile ili se nikad zapravo nisu ni stvorile. I onda kako shvatiti bit obitelji? Pa mislim, obitelj nije samo biološka potreba, toga ima slično u životinskom carstvu, nego duševno ostvarenje i duševni sadržaj. Duh obitelji je nešto što je skoro neizrecivo, nešto što svatko upije u sebe i to što je upio nosi kroz čitav život. Zato obitelj posjeduje svoju unutarnju vrijednost i svoju duhovnost. Fra Mario, što obitelj nikako ne smije biti, odnosno što bi trebala biti? Obitelj ne smije postati poput benzinske crpke, koju ponekad trebamo da imamo mjesto da nešto pojedemo i da se presvučemo. Ona ne smije postati televizijski klub, čiji članovi iz dana u dan sjede pred istim ekranom. Ona ne smije postati zajedništvo, znate, učenika, studenata i odrasli koji ujutro sve na brzinu nešto pojedu i raziđu se. Obitelj mora biti mjesto, ako smijem tako naglasiti, zajedništva i ljubavi u kojoj se događa prvo iskustvo ljubavi i nadanja. Sređena obitelj otvara mladom čovjeku optimističan pogled na budućnost, a čija je sredina, naravno, Krist Gospodin. Pa što nam je činiti? Imate li kakve savjete? Neke velike savjete ne mogu davati, ali ja sam si to ovako shvatio i moj prijedlog je jednostavan, ali i odgovoran, da čuvamo naše obitelji. Ako je istina da budućnost čovječanstva i našeg hrvatskog naroda prolazi preko obitelji, onda da bi obitelj mogla ostvariti taj duh obitelji, nužno je i hitno da sama obitelj bude pomognuta i podržana. Društvo, crkva, država mora osigurati svu onu podršku, također i ekonomsku, koja je neophodna kako bi obitelj mogla odgovoriti što humanije na vlastite probleme. Ma uzmimo si malo vremena, posvetimo pažnju obiteljskom životu, jer sjetimo se što je Pavao rekao u Korinčanima glava 13, redak 5.
Kad ljubav ne bi imao, ništa mi ne bi koristilo, jer ljubav je dobrostiva i ne traži svoje. Pa eto, moj savjet ne samo za obitelji, nego i za redovničke obitelji i prijateljstva. Podnosimo jedni druge, poverimo se jedni drugima. I za kraj, fra Mario, što nam stavljate na srce za idući tjedan? O čemu da promišljamo? Većina ljudi su svjesna bolnih iskustava i razočaranja u obitelji i željna promjena. Svi mi želimo da nam obitelj skladno živi i ne bi bilo dobro da odustanemo od ideala kojima težimo. No, svakako bi bilo od koristi malo se više pozabaviti svojom obitelji. Pa čak se i u Katoličkoj crkvi počelo raspravljati o alternativnim brakovima, rastavljenim i ponovno oženjenim, kao da je brak samo crkvena ustanova. Pa evo, ja bih rekao još za razmišljanje, ovo vrijeme protivština je izazov i kušnja da se naše obitelji pokažu kao mjesto svetosti, vjernosti, ljubavi i odanosti. Mnogi su izgubili povjerenje u bližnjega, razočarani zbog prijatelja i prevareni obiteljskim odnosima. Eto, zato je Krist Gospodin došao ohrabriti nas za život u miru i praštanju i zato Sveti Otac proglasuje godinu milosrđa. Došao je Isus da nam ozdravi ljudske odnose u onima u čemu smo ranjeni, a posebno osnovne potrebi da ljube i da su ljubljeni. Pa želim mnogo snage Duha Svetoga u obiteljima, u zajednicama i prijateljstvima. I neka je svim na zemlji mir veselje. Pjeva nam Kića Slabinac.
kome da idemo? Završavam današnju emisiju mislima fra Bonaventure Dude. Neka nas sveta obitelj neprestano podsjeća na zajedništvo obiteljske ljubavi, na ozbiljnu i svetu ljepotu obitelji, sveto i nepovredivo vlasništvo obitelji. Neka nam pokaže kako je sladak odgoj u obitelji koji ne može ništa drugo zamijeniti. Neka nas nauči koja je prirodna uloga obitelji u društvenom poretku. Budite s nama, poštovani slušatelji, za tjedan dana. Do tad srdačan pozdrav i do slušanja. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.